Poštovani gledatelji Dubrovačke televizije, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Kulturni razgovor. Moj današnji gost u emisiji je jedan od najsvestranijih, jedan od najpriznatijih suvremenih slikara, Zoran Šimunović. Prije 10 dana izložba Odrastanje otvorena u Umjetničkoj galeriji u Dubrovniku. Za početak poslušajmo Zoranovu biografiju, onda krećemo sa službenim dijelom emisije Kulturni razgovor. Zoran Šimunović rođen je 1984. u Vinkovcima. Šimunović je 2008. upisao Akademiju likovnih umjetnosti u Širokom Brijegu, a diplomirao 2013. u klasi profesora Antuna Borisa Švaljeka. Potom dobiva mjesto kustosa u Gradskom muzeju Vukovar, zatim voditelja galerije Slavko Kopač u Gradskom muzeju Vinkovci. Sa svojim djelima i izložbama hvaljenim od kritike, Zoran Šimunović danas je jedan od najpoznatijih i najtraženijih suvremenih hrvatskih umjetnika. Izlagao je u galerijama i muzejima u Hrvatskoj, Sloveniji, Italiji, Austriji i Mađarskoj. Djela mu se nalaze u javnim zbirkama 4 hrvatska muzeja. Godine 2019. bio je jedini vizualni umjetnik kojeg je prestižni američki časopis za Redesign Regard Magazine odabrao za prilog Hrvatska puna života. Zatim 2022. u prestižnom časopisu GeoFriends obuhvaćen je njegov umjetnički rad. Umjetnik svoj uspjeh pripisuje motivaciji i odlučnosti koji su vodili njegov rad i trud posljednjih godina. Dubrovačkoj publici 8. studenog predstavio izložbu Odrastanje sa svojim prepoznatljivim djelima velikih formata. Ona će biti otvorena u Umjetničkoj galeriji Dubrovnik do nedjelje 10. prosinca 2023. Poštovani gledatelji Dubrovačke televizije, još jednom vam želim dobrodošlicu u Kulturni razgovor sa Zoranom Šimunovićem. Zorane, hvala na odazivu. Hvala vama što ste me zvali. Evo, tu smo i cijeli svijet je naš. Prije 10 dana otvorena izložba Odrastanje u Umjetničkoj galeriji u Dubrovniku, što su naši gledatelji imali priliku čuti u uvodnom dijelu i biografiji. Još nekih 3 tjedna će ona ostati dostupna ne samo Dubrovčanima, nego i svim drugim ljudima koji se zateknu u našem gradu do negdje polovine prosinca, ako se ne varam. Tako je, sa 10. zapravo 12. završavamo izložbu u Dubrovniku i onda se evo, pripreme idu za nove projekte, nove izložbe i sve ono što me čeka u 24. i 5. godini zapravo već, da. Koliko dugo je trajala ova priprema oko cjelokupne suradnje sa Umjetničkom galerijom u Dubrovniku? Jer evo, znam da su vaša djela u velikim hrvatskim muzejima istaknuti i evo, prilika da i dubrovačka javnost nekako doživi taj dio hvaljenih radova. Koliko se evo, pripremalo i koliko unaprijed nekako je sve to teklo? Znate što, kao autor kad stvarate, vi zapravo konstantno stvarate i nema tu neke pripreme specijalizirane za određene institucije i tako dalje. No, međutim, galerija je divna, prostor je na ponos grada, to sam baš i napisao u jednom od intervjua za vas. Divan prostor, kada se doživi, kad ga vidite, ja ga poznajem od prije, jer sam izlagao tu već bio 2016. u Lazaretima i sada se vraćam evo, nakon tih 7-8 godina, da sad ne brojimo. I onda sam zapravo upućen u ono u što dolazim. Zahtjevan je prostor, zapravo zahtjeva promišljanje umjetnika što će izložiti, u kojim segmentima, u kojim dijelovima, u kojoj veličini itd. Da se zapravo ne izgube dijela, niti da je zapravo da prostor ne pojede dijela, a opet s druge strane da dijela ne pojedu prostor. Znači to mora biti jedna ta simbioza, tako da se ovaj ciklus, ja već znam, već mi smo u pripremama, u pregovorima već jedno 2-3 godine da se izlaže u Dubrovniku, sada je došla ta realizacija, tako da sam uvijek u podsvijesti imao i Dubrovnik u malom prstu, tako da sam samo čekao zapravo odobrenje termina i onda se izložba jednim dijelom presjedala u galeriju, s tim da je zapravo paralelno je otvorena i u Ljubljani u galeriji Zala i zapravo dvije su u istom trenutku, zapravo u dvije države. Kad pričamo evo, o ovom neprekidnom ciklusu biti stvaralaštva i kreacije koji nije planski od projekta do projekta, nego on za svakog umjetnika individualan i proces nastanka je različit od osobe do osobe. Je li ima ikad odmora? To moram pitat. U kreativnoj glavi, umjetničkoj glavi, ili ipak ona uvijek posvjesno radi, onako što se kaže kad spavate? Nema odmora. Nema. To je 24/7, 365 dana, 6 u ovoj prijestupnoj. Tako da nema. Zapravo što se radi o tome? Vaš mozak konstantno gleda svijet kroz umjetničke oči. Zapravo tu nema spavanja. Uvijek, u bilo kojem trenutku
vaša kreativnost stvara. Vi stvarate i stvarate i stvarate. A zapravo, onaj fizički dio koji je opipljiv i vama i promatračima su zapravo ili slike, ili skulptura, ili performans, ili sve ono što se tiče na, kroz temu umjetnosti i kroz produkt dizajn, apsolutno kroz sve druge medije. Nebitno sad tko se s čime bavi. Tako da kada ste umjetnik, evo u mom obliku mogu govoriti za sebe, ne mogu za druge, naravno uvijek biti 100%, ali kod mene nema spavanja. Zato što čak je nedavno sam pročitao jedan članak i davno sam ga pročitao i to je već u teorijama uvijek bilo, da zapravo možda ne bio ga najbolje reagirao kada ste potušen. Tako da, i to je sigurno, recimo ja kad sam potušen, definitivno onda radim u glavi najviše, u glavi najviše stvaram. Vjerojatno je opuštajući elementi i tako dalje, onda vas ništa više ne ometa, imate onaj zvuk koji je ono, negdje u pozadini i zapravo tu kreacije kreću raditi non stop. Ja sam svaki dan u studiju, svaki dan stvaram, 7 dana tjedno, nema odmora, osim sad, evo kada sam na putovanju, onda radite, ali opet radite druge stvari koje se odnose na marketing, na taj PR i sve ove obveze koje imate kao gost jedne institucije, jednog grada. Onda se, ali već kada se vratite doma, onda opet se vraćate u stvarnost i zapravo sve ono što ste napunili. Jer ako se recimo bavite kao ja, da vam je inspiracija prostor, vrijeme, ljudi, sve ono što je oko vas, zapravo mene ovo hrani. I onda na sve ovo sad što i mi razgovaramo je zapravo inspirativno. I znači što, rastete iznutra i onda to, kada dođete doma, onda to izlazi van iz vas. I zapravo to su moje slike. Sirova stvarnost, da se tako izrazi. U jednom intervju sam u biti pročitao u pripremi za emisiju da u biti ta ružičasta boja koja prevladava u biti je boja optimizma i da je to ono što tražite i oko sebe i u sebi i u obitelji i u prijateljima i općenito u stvaralaštvu. To mi je jako drago bilo pročitati, jer često su ljudi skloni onako nekako iz umjetnosti vaditi mračne stvari po vodici, ne znam, za mračno glazbor i tako, a ovo je baš bilo lijepo iznenađenje. To je jedna stvarno dobra tema koju ste načeli kad govorimo o boji. Ja nisam birao boju, boja je izabrala mene, ja nisam ni mogao slutiti kao student i prije u pripremama i kroz studij i nešto po završetku studija nisam mogao uoči biti siguran to što će, u kojem smjeru i tako dalje. I to je, boja je izabrala mene, ružičasta boja je boja koja mene stvarno nadahnjuje, oplemenjuje i ja ju koristim u bilo kojem segmentu u svom slikarstvu jer zapravo u mojim očima je ona vrhunac. Naravno da sam ljubitelj svih kolorita i svega, da koristim sve boje, sve su mi, ali nekako je ona ona koja vas stala malo ovako žulja i ona je tu prisutna. Kad ste spomenuli malo prije za te mračne teme i tako dalje, često uvijek govorim u intervjuima, znate što, kad kroz studij slušate profesore, kada vas oni educiraju i kada govore o kompoziciji, o boji, o svemu onim stvarima, o tehnici i tako dalje, ovoga, jedna od glavnih stvari je zavirite duboko u sebe, probajte pronaći, jer to je zapravo ono što ćete vi biti na kraju. Ako to ne iskopate, onda vi nemate svoj autentičan rukopis, nemate ono što ste vi autentični zapravo kao čovjek, kao umjetnik. I onda kada sam ja kopao, to nije sad ono, profesor je rekao pa ste vi sad kopali pa ste našli, to je proces koji traje godinama, godinama rada. Ne, godinama razmišljanja i godinama svakodnevnog rada na sebi, na umjetnosti i tako dalje. Onda sam zapravo kada sam kopao, sam iskopao samo lijepe stvari, nisam iskopao ništa loše. I to je zapravo temelj mog slikarstva, to je to odrastanje, to je ta tema koja je mene nadahnila i koja je zapravo temelj mog slikarstva, koji se grana naravno na razna područja, ali temelj je zapravo jedno zakamuflirano, ne zakamuflirano, nego zapravo roditeljski posao koji je zakamuflirao jedno dijete, jedno nevino dijete od svih problematika života s kojima smo mi danas sad kao odrasli jako svjesni. Šta je oko nas, što se dešava od ratova, od gladi, od ubistava, od financijskih problema, od kolapsa. Sad kad krenemo nabrajati, tome nema kraja. Ono, I zapravo, vi kada proučite, otvorite bilo kakve portale medije, ovo koje se prvo bombardiraju s problemima, ćete rijeko kad nas pozitivne stvari. Iako je sad počelo malo pozitivno danas, pozitivno sutra. I onda sam zapravo odlučio da ja ne želim živjeti to nije život, ja imam ga, svjestan sam, vidim ga, ako ga ne mogu ga promijeniti na taj način, uzeti pušku i ići u rat, to nije rješenje, ratovi nisu rješenja. Rješenje su lijepe stvari i dijalozi i razgovori, to rješava probleme i na kraju uvijek to riješi
ovaj krucijalan problem u svijetu, će na kraju dijalog riješiti i zdrav razum. I onda zapravo kad vrtite film i kad vidite kako su to roditelji maskirali i zapravo niste vidjeli ništa i odrastali ste u divnom okolini, uz smijeh, uz ljubav, uz prijatelje i tako dalje, onda sam zapravo počeo to islikat i svoj publici koja prati moj rad ili koja ne prati, koja se suočava sa radom i tako dalje, zapravo želim prikazati da ne gube vrijeme na problematiku, nego zapravo da uživaju u životu i da probaju gledati svijet upravo tim ružičastim očima, kroz ružičaste naočale, ne da zakamufliraju, da se maknu problema, nego zapravo kad bi svi možda tako gledali, kada bi svi upijali pozitivne stvari, lijepe stvari, vjerojatno svih ovih gluposti u cijelom svijetu, ne samo kod nas, ne bi ni bilo, nego bi svi bili sretni, zadovoljni i zadovoljni i s malim i s velikim stvarima. Bilo bi puno lakše, definitivno. Kad smo na temi odrastanja, negdje sam isto tako u pripremi pročitao da u svojim mladim danima niste na slavonskim ravnicama ni mogli maštati da jednog dana će slikarstvo zbilja postati profesija, da će postati ono prioritetno na obiteljsko, ako se ne varam, gospodarstvu, farmi, ste odrastali. Koliko su ti svi zabilježeni trenuci danas nekako jasniji ili daleki? Da, teško je bilo uopće i u kasnijoj dobi. Ja sam relativno kasno upisao studij, odlučio sam se sa 21 godinom. To je ono pritisak, sad i na ponos koja će vjerojatno slušati moja supruga, tada djevojka i tako dalje. I na ponos svih mojih prijatelja koji su dali suport u tom trenutku. Vidite, ja dolazim iz jedne divne obitelji, iz poljoprivrede različne obitelji. Inače, mislim, što može drugo biti u Slavoniji nego u poljoprivreda, ne? Tako da odrastete u tom jednom nevinom svijetu polja, ravnice. Kao što vi imate divan horizont kada ga pogledate tamo prema moru, tako je nama, gdje god se okrenemo, sve je ravnice. Da zamislite polje, suncokrete polje, žita i tako da. Stvarno je to jedna opuštajuća atmosfera. I naravno da je logičan put bio da ću ići tim putem. U mojoj obitelji se nije nitko bavio umjetnošću, niti to je bila neka ideologija da se ide. I nije bilo potrebe, jednostavno smo se bavili s tim što se bavimo, s time se bavimo danas u konačnici i generacije prije. Ali jednostavno, uvijek sam osjećao da možda pripadam u neku drugu sferu, ali ne u ovu koju, vjerojatno roditelji bili najsretniji, možda da sam otišao. Ali znate što, ja sam i upisao agronomski fakultet kao i svako normalno dijete, ide tim putem, ali to nije bilo definitivno, to je bila katastrofa. To je bilo nakon godine dana kaosa, jednostavno se vidjelo da to, od toga nema ništa, vratio sam se, radio sam. I onda zapravo dolazi ta priča sa punih 20-21 godinom, zapravo da se pokreće jedno pitanje kao, pa dobro, može bi ti htio nešto drugo, možda postoji nešto što voliš, možda, uvijek sam volio crtati, uvijek sam, ali to je bilo, pazite, to je bilo ono, uvijek na zadnjoj stranici bilježnice u školi kada je slušao profesora, kao i svako drugi što to voli raditi. Ne sanjajući uopće, i niti sada sam svjestan uopće svoje karijere, da će se to izgraditi u nešto što je postalo danas. Pitali se da li je to imalo utjecaja i što su te ravnice i polja. Gledajte, tema mog slikarstva i danas su zapravo floralni motivi, apsolutno. I to se veže, naravno, za ono što sam odrastao. Uz one vrtove koje mi imamo zapravo u Slavoniji, na dvorišta, ona napuštena dvorišta, one životinje koje šetaju dvorištem i tako dalje, kako to biva na Slavoniji. Ne kažem da je to strano i ovdje u Dalmaciji ili u Dubrovniku ili bilo gdje drugdje, svugdje je to srodno, ali kad odrastate u tom segmentu, onda vidite to što je. Nije bilo kao, u to vrijeme nije bilo interneta i svega da možete dopreti u bilo kojem trenutku i vidjeti što se dešava u tuđem dvorištu. Pa zato su ta namjeranja i sjećanja što je. Ali zapravo, sigurno je trag svega toga i ti floralni motivi i ti elementi sigurno potiču iz vrtova, iz mog djetinjstva. Zadržat ćemo se još malo na temi akademskog obrazovanja, ali napravit ćemo sad prije toga jednu malu reklamnu pauzu, tako zamolit ćemo vas, dragi gledatelji, da ostanete uz program Dubrovačke televizije, uz emisiju Kulturni razgovor. Zoran Šimunović, slikar, umjetnik je sa nama u emisiji i brzo se vraćamo nazad u studio.
Poštovani gledatelji Dubrovačke televizije, nakon kratke reklamne pauze i dijela video priloga iz umjetničke galerije sa otvorenja izložbe Odrastanje Zorana Šimunovića, vraćamo se našemu razgovoru. I Zoran, evo, prije ove kratke pauze gdje smo i vidjeli dio kadrova kako je to bilo u umjetničkoj galeriji, predivnoj zgradi u Dubrovniku, smo se dotaknuli teme obrazovanja i u biti sa studija agronomije, kako je taj jedan preobrat u životu se dogodio i onda dolazi do akademije, ako se ne varam, u Širokome Brijegu. Tako je. Definitivno i sigurno potez života otići na studij na akademiju, a pogotovo akademiju u Širokom Brijegu. Ja ju, ne da ju volim, nego mi je ona zapravo dala zraka. U čemu se radi? Radi se da dolazite na jedno mjesto nepoznato vama. Uvijek slušate o svim akademijama i naravno da su sve su studije, svi su divne i sve akademije imaju svoj draž i tako dalje. No međutim, ovdje je možda nešto malo specifično, a to je zapravo da imate studij i da nemate prostore okolo koji će vas zakupiti, nego zapravo se možete baviti najviše samim sobom. I to je možda prednost jednog manjeg mjesta koje ima takav studij. Jer upravo na toj akademiji ne gubite vrijeme na odlaske, znate da vas zaokupi prijevoz, sve vam je tu, sve vam je blizu i bavite se zapravo isključivo samo umjetnošću. Divni profesori, stvarno, to je, nema se tu što reći i tu je zapravo krenula ta cijela priča. Kada bi se ponovno rodio, kada bi ponovno imao pravo birati koji ću studiju pisati, mislim da bih otišao opet tamo. Toliko hvale zapravo za studij i akademiju likovnih umjetnosti na Širokom Brijegu. Tu, ako ne griješam, su bile i prve u biti rektorova nagrada, nakon toga je bila i nagrada, mislim, na Sarajevo Film Festivalu. Tako je. Došla je nagrada rektorova, zatim je došla u suradnji zapravo sa današnjim dekanom, tada mojim profesorom Svetislavim Cvetkovićem, koji je zapravo započeo samostalno jedan projekt fotografiranja gdje sam ja služio kao model. Dosta smo toga skupa radili. Kao tim, kao prijatelji, danas i vjenčani kumovi, da se tako izrazim. A s druge strane smo onda zajedničkom inicijativom zapravo došli do rješenja, možda možemo napraviti neki kratki filmić pod njegovom i pod mojom palicom, naravno. I tu je zapravo nastao taj jedan kratki filmić na koji smo dobili evo i nagradu. Ne nadajući se, to je bio stvarno jedan eksperiment, nismo se bavili s tim uopće. To je bilo grlom u jagode, da se tako izrazim. A koji je urodio zapravo, stvarno je urodio ovoga ploda. Nakon toga smo napravili još nekoliko, ali nismo ih nikada više montirali, jer možda je bilo vrijeme da u tom trenutku stanemo i završimo ovoga tu priču, jer smo dobili smo možda što smo htjeli, prvenstveno on, pa onda evo i ja, ovoga, i onda se evo na kraju smo stavili točku na tu knjigu, da se tako izrazim. Slikarstvo je prevladalo, definitivno, ali tu je puno još video umjetnosti kojima se bavite. Ako se ne varam, isto tako i jazz i blues je jako prisutan, ako ništa, onim kućnim momentima opuštanja uz gitaru. Da, gitara je nešto, evo, kao se sam pokupio dubrovački ili gitara po naših. Glazba je nešto što živi, naravno, u većini ljudi i zapravo i kroz puno više može nego ovaj dio vizualnih umjetnosti. Svi smo u glazbi, svi smo u bilo kojoj vrsti glazbe, apsolutno svaka je dobra koju voli slušati. Za njega najbolja, naravno, koju gotovo voli. Ja sam završio glazbenu školu, osnovnu, ne tako slavno, ali sam je završio. Nisam bio ljubitelj klasike, možda u nekom drugom životu bi, ali nije to nešto što me zakupljivalo. Tako da sam tek ostavio instrumente i dugo godina nisam svirao da bi na studiju zapravo pokrenuo tu cijelu priču oko glazbe, oko bluza, najviše oko bluza. I što me jednom trenutku stvarno zakupilo. Možda malo i previše nego što je trebalo, Ali to je glazba, vi ne možete, to vas ponese. Strašno su ti instrumenti, strašno je to nešto što proizvodi zvuk kada vi stvarate. To je danas za mene slikarstvo, naravno. Ali sam morao, naravno, popustiti i reći da ipak se treba posvetiti studiju, jer mi je možda puno bolje ležalo slikarstvo i taj medij nego sam instrument i sama glazba. Tako da sam zapravo svu opremu što sam imao naravno prodao i ponovno kupio, ponovno prodao. Kako to bilo, tako da sad imam doma nešto za svoj gušt ako nekada i stignem svirati, ali sve manje i manje, volio bih vjerojatno da mogu više. Ali jednostavno je toliko posla, toliko je sad u toj cijeloj umjetnosti da zapravo nemate prostora disati. Stvarate stvarno što u glavi na početku teme, s početka emisije 365/24/7, a tako morate i fizički, jer radovi se neće sami naslikati, a izložbi je jako puno i projekata,
Tako da je slikarstvo medij koji je ono, mene zakupio. Iako ćete naravno u Dubrovačkoj galeriji pogledati i nešto drugo, to je također aktualno i u Ljubljani. Jedan drugi medij s kojim izlazim, to su zapravo digitalni kolaži. Pa pretpostavljam da ste me to htjeli i pitati u jednom segmentu, pa ću vam ukrasti riječ iz usta. To je jedan novi medij s kojim sam počeo izlaziti van sve više u javnost, s kojim se izražavam i koji me stvarno sve više zaokupljuje. Naravno je slikarstvo, neće nikada zamrijeti, ono je, vjerojatno će širiti svoj obujam i prostorno i kvadratno, da se tako izrazim. Ali recimo kolaži su jedna divna stvar, pogotovo sada u ovom suvremenom mediju kada ga možete, ja ih izločim na pleksijima i zapravo oni rade jedan veliki segment. I onda vam pruža zapravo možda malo bržu produkciju i leženiju produkciju radova, ali financijski daleko skuplju, ono neusporedivo. Ono, zapravo se radi o stvarno velikim investicijama da bi se dobili divne kolažirane pleksiglase. Tako da, evo, to su neki novi projekti koji idu i biti će sigurno sad uskoro izlagani i u drugim prostorima. Dobro što ste spomenuli, u biti investicije. Ono što ljudi često znaju pitati, onda, ne znam, gledaju koliko je koja slika vrijedi, koliko je slikar zarađuje od toga, ali ne pitaju se u biti koliko investicija stoji iza toga, koliko, ne znam, od repromaterijala do nekih inovativnih tehnika, alata, koliko je potrebno da bi nastala tako jedno veliko umjetničko djelo. Da, to je jedno od pitanja koje bi mogli razgovarati vjerojatno danima, ali sigurno jedno jako dobro pitanje da se može recimo u publici i ljudima predočiti što znači ulaganje u umjetnost. Prvenstveno, kada se odlučite na studij, ti studiji koštaju prvenstveno. I koštaju i jako puno novaca da biste završili studij. Uz taj studij, naravno, vi financirate cijelu opremu koliko god možete. Studiji koliko mogu daju, ne mogu ni dati sve, vi morate ulagati u sebe. Znači, to je stvarno jedna ogromna, ogromna investicija. Sigurno je jedan dobar stan. Ne u Dubrovniku, ali negdje. S druge strane, kada izađete na svjetlo, kada radite produkciju, evo recimo kao u mom obliku ili umjetnici koji se bave aktivno s time, radi se stvarno o ozbiljnim izdacima. Znači, radi se o izdacima sigurno opet na rangu kredita recimo jednog dobrog stana. Pa možda jednog dobrog stana i u Dubrovniku, da se tako mogu izraziti. To su ogromne, ogromne investicije stvaranja. Jer što se radi? Ne radite kampanjski. Vi stvarate. I zapravo i onda ne možete gledati na to da ako mi neko nešto plati, pa ću ja proizvesti jedan kroz jedan. Vi morate proizvesti zato što to izvire iz vas, imate potrebu stvarati, imate potrebu stalno nešto prčkati i ulagati u sebe. I to ulaganje je umjetničko, intelektualno, čitajući, gledajući, promatrajući, slušajući itd. I opet s druge strane i ono financijski koje imate svoj život, imate svoje dvije režije, plus još jedan paralelan život koji zahtjeva ogromnu količinu novaca. I što se dešava? Dešava se ono što u Hrvatskoj, što nama fali zapravo umjetnicima, to je jedan suport građana, potpora onih koji mogu da investiraju i ulože u daljnju produkciju. Što se radi? Ako vi investirate, neće umjetnik koji stvara, koji ima produkciju, koji izlaže u hrpu galerija, on to neće popeti za šankom, vjerujte mi. On to neće, on će to uložiti u daljnju produkciju radova. I to je zapravo ono što Europa ima. Europa ima da se konstantno ulaže u umjetnike, da je praksa ljudi, da kupuju djela, da investiraju. Da, i samim tim investicijama je nama to vjetar u leđa. Na osnovu tog vjetra u leđa mi stvaramo dalje. To ne ide u nikakve aute, u nikakve vile, u nikakve. To samo odlazi u daljnju produkciju. I što se dešava? Dešava se da mi kao umjetnici naše djela uvijek ostavljamo galerijama. I ja sam svoje, naravno, ostavio i umjetničkoj galeriji Dubrovnik djelo za fundus, za budućnost, za buduće generacije. Zapravo, i to je praksa, kada gostujemo mi uvijek radimo funduse, oplemenjujemo. Tako da, barem u tom obliku onda ne očekujemo, nego naravno da želimo imati taj suport privatnika, pa i države i tako dalje. Ono što moram napomenuti kao kulturnjak i kao neko ko radi u muzeju i tako dalje. S druge strane, da recimo Ministarstvo kulture ima razne projekte financiranja. Pa vi recite, možete imati, ja već godinama se na neki način financiram kroz produkciju radova.
To ne može pokriti sve troškove, ali može pokriti većinu, moram priznati. Tako da, da se ne lažemo. I ono vam je već neki mali ono, vjetar u leđa, plus ostale naravno kolekcionare koje imam diljem Europe i u Hrvatskoj, su zapravo samo poticaj da možete širiti projekte, da možete više investirati, jer to ne košta 100 eura. To košta 5, 6, 7, 10, 15 tisuća eura su investicije za sve razne druge projekte, a kamoli da pripremite izložbu. To stvarno košta, kad smo se dotakli tih financija, onda moram reći da to stvarno košta jako puno novaca. Kad pričamo o ovom dijelu, što hrvatski kolekcionara, regionalni, europski, koliki je tu možda postotak, ako možemo uopće tako nekako govoriti, Hrvata evo, koji možda kontinuirano ulažu u suvremene umjetnike? Ima, ne mogu reći da nema. Ima, možda ne onoliko koliko želimo, ali ih ima. Više je to u Europi. Prvenstveno zbog toga što su i standardi veći, pa im je i neki određeni iznos koji umjetnici imaju svoju naravnu vrijednost, pa im je možda to i prihvatljivije onda kupiti, investirati, uživati ili samo kupiti za sebe, za stan. Ako govorimo o kolekcionarima, postoje razne fundacije, postoje razne ljudi koji su tu unutar Hrvatske i zapravo svi oni koji su takozvani skupljači, bi ih mogli, tako se zovu, oni sami nazivaju, i mi u neki način ovisimo naravno i o njima. To je jedan dobar segment ljudi koji investiraju. No međutim, svatko od njih ili surađuje s arhitektima, ili surađuje sa dizajnerima interijera, ili jednostavno su oni kao vlasnici nekih velikih korporacija, firmi itd. imaju zapravo određene umjetnike koje zapravo skupljaju, financiraju i tako im daju određeni suport. Tako da, nema tu konkurencije među umjetnicima. Znate, svi smo drugačiji, svi smo to nikad, ja to nikad nisam ga gledao nekoga kao konkurenta. Jer moj svijet je moj svijet, njihov svijet je njihov svijet. Tako da, vi ne možete natjerati nekog da kupi vaše djelo. To je uvijek subjektivno od onoga tko investira u vas. On kupuje ono što ili kao investiciju zbog vašeg brenda imena, pa će to naslijediti zapravo iduće generacije, pa će od toga imati nešto, ili jednostavno čekaju da to naraste cijenu, pa onda i oni to stavljaju na tržište, ili jednostavno kupuju samo zato što im se sviđa i uživaju u djelima. To je isto dobra tema. Ljudi koji u biti kupuju, ali samo s očekivanjem da to naraste, to je jedna niša koja nikad nisam razumio i nije mi jasna koliko u biti unaprijed te projekcije idu, je li to 10, 20, 30 godina? Projekcije je teško odrediti. Evo recimo ovako, ako gledam iz svoje pozicije, meni je 10 godina iza mene. U 10 godina je karijera ekstremno rasla, neplanski. To je stvarno nešto što, znate što, vi stvarate i proizvodite, ali kritika vam u konačnici kreira sudbinu. Ne mogu je ja iskreirati. Vi morate kao čovjek biti prvo stvarno komunikativni i fleksibilni. To je jedna od elemenata koji vi morate, se vi kao vi morate nositi. A druga stvar je zapravo vaš rad i ono što vi producirate i ono što stvarate. Ako je to simbioza jednog i drugog, onda je zapravo uspjeh zajamčen. Ali iza toga ne možete raditi kampanjski. Nikada kampanjac neće zapravo moći na taj način uspjeti. Zašto? Zato što, recimo, galeristi vani u svijetu vas traže zapravo produkciju. Vi ne možete raditi isključivo za jedan projekt. Vi morate stalno stvarati i onda se zapravo rade sa selekcije. I morate biti produktivni svaki dan. Ako radite kampanjski, od toga nema ništa. Neće niko raditi s vama. I to je ta, ono da ste čovjek, a onda je umjetnost koji zapravo drugi ljudi kreiraju. Napravit ćemo jednu malu pauzu, još vidit ćemo još dio u biti momenata iz umjetničke galerije sa otvorenja izložbe, ali zadržat ćemo se po povratku na ovoj temi jer jako mi je zanimljiva tema dostupnosti umjetnosti, jer često je to na onu drugu stranu obrnuto, a Zorane, kod vas je itekako istaknuta ta dostupnost i komunikacija, ali dragi gledatelji, ostanite svakako uz nas. Još malo evo kadrova sa otvorenja izložbe Odrastanje Zorana Šimunovića, umjetnička galerija Dubrovnik, onda kratki reklamni blok i nazad smo u studiju. Dobar večer, gospođe i gospodari. Zahvaljujem na vašem dolasku u umjetničku galeriju Dubrovnik povodom otvorenja izložbe Zorana Šimunovića Odrastanje. Srdačno pozdravljam pročelnicu Ureda za kulturu i baštinu grada Dubrovnika, gospođu Julijanu Antić-Brautović, autora suvremenog hrvatskog umjetnika Zorana Šimunovića.
kustosa, autora teksta u katalogu, kolegu ravnatelja Nacionalnog muzeja moderne umjetnosti Zagreb, gospodina Branka Franceskija. Zoranov rad pratim još od njegovog prvog predstavljanja u našem gradu u prostoru Lazareta 2016. godine. Otada njegov rad ide i napredak, ide uzlaznom putanjom i sudionik je brojnih izložbi kako u Hrvatskoj, tako i Europi. Osim slikarstvom, 8 godina radio je kao kustos u Gradskom muzeju Vukovar, dok danas je voditelj galerije Slavko Kopač u Vinkovcima. Večerašnjom izložbom Odrastanje predstavljena se sa 18 radova, slika, ulja na platnu velikih formata, te projekcijama digitalnih kolaža, koji su zapravo nastali u posljednje 3 godine. Izložba Odrastanje svojevrsni omaž roditeljima koji su zaslužni za bezbrižno, mirno i zdravo odrastanje, odrastanje koje je izolirano svih onih negativnih utjecaja okoline. I upravo roditeljstvo i izazovi roditeljstva ponukli su autora na promišljanje i duboko uranjanje u sebe, izvlačeći ono pozitivno, reflektirajući kasnije na svoja djela i ostavljajući pozitivan odjek kod promatrača. Izložba, nešto više kasnije u izložbi reći nam sam kustos, potom će nam se obratiti i autor, a izložbu će svečano otvoriti pročelnica Ureda za kulturu i baštinu grada Dubrovnika. Čestitam, Zorane, na novom ciklusu na izložbi. Drago mi je da smo te mogli ugostiti u našem gradu, u našem muzeju. Izložbu prati također dvojezični katalog koji ste imali priliku i ako još niste možete ga uzeti na izlasku iz muzeja. Realizaciju izložbe i tiska kataloga omogućili su grad Dubrovnik i Ministarstvo kulture i medija kojim s ovim putem zahvaljujem. Sad bih prepustio riječ kolegi ravnatelju Nacionalnog muzeja moderne umjetnosti Zagreb, gospodinu Branku Franceskiju.
Poštovani gledatelji Dubrovačke televizije, nazad smo u emisiji Kulturni razgovor. S nama je Zoran Šimunović, suvremeni slikar. I pričamo još uvijek kako o izložbi Odrastanja koja je do sredine prosinca Umjetničkoj galeriji u Dubrovniku. Ali isto tako, Zoran, evo, obećao sam po povratku nakon reklama se dotaknuti još te teme komunikativnosti. Ali jednako tako i organizacije, sistematičnosti. I to je ono što najčešće umjetnici u raznim vidovima onoga čime se bave zaborave. Da ta komponenta kada treba to predstaviti bilo medijima, bilo nekakvi suradnici, potencijalnim i kupcima, galeristima, često to zna patiti. Kod tebe je to upravo suprotno i mislim da si ti taj balans sjajno pronašao. Da, hvala ti na pitanju tome. Da, to je zapravo najčešći problem s kojim se umjetnici suočavaju. Taj mali detalj koji moraju samo prevagnuti, zapravo da se suoče sa stvarnošću, da moraju ulagati i na taj dio marketinga, PR-a, komunikacije, konstantne prisutnosti na, evo danas i društvenim mrežama, nebitno. Jer to je vaš visibility. Bez toga medija, bez toga zapravo ste ostali zatvoreni u maloj slijepoj ulici. Koliko god bio rad dobar, imate hrpu autora koji rade fantastične radove, ali su nevidljivi. I to u Hrvatskoj, ne moramo ići dalje. Moramo ići dalje od Dubrovnika, imate ih i tu. Ali jednostavno etabliranje na sceni, bilo kako, evropskoj, svjetskoj ili domaćoj, traži neki još dodatan angažman. A to je upravo to. I to ne možete, zato što imate česte intervjue, česte medije, česte, mislim, tekstualne intervjue koje morate odvaditi vrijeme. Ne možete vi sad reći meni se to ne da ili raditi copy-paste jednog te istog govora koji ste imali pa ga vući ono godinama. Tako da je to jedan segment na koji bi svatko trebao raditi i onaj drugi dio je još uz tome ne čekati da vam neko pokuca na vrata. To tako ne ide. To tako nažalost ne ide. Svatko tko stvara vjeruje da je njegov rad najbolji i to tako treba biti. Jer ako stojite čvrsto na tlu i vjerujete da je vaš rad fantastičan, on onda, i ako vi vjerujete u to, onda će i drugi vjerovati u to. Vi morate ih uvjeriti da je to vrijedi, a morate biti svjesni da to vrijedi. Naravno, morate imati kompoziciju, boju, kolorit, temu, sve nešto što zahtjeva svoj likovni jezik i onda ako imate sve te parametre, onda to stvarno ima. Onda vam samo fali taj mali touch, taj mali element, zapravo veliki, ali možemo ga nazvati mali, je ta komunikativnost, otvorenost prema javnosti. Znate, dosta često imate ljude koji imaju strah od javnog govora, na primjer. Sad trebate stati pred publiku i nešto reći, trebate se popet na stolicu usred trga, pa ako treba idemo preoći to. Postaje razne edukacije, danas je sve dostupno. Ako negdje vam fali nešto ne možete, pa jednostavno odete na edukaciju. Pa ako nemate novaca, pa daću vam prijatelji. Pa svi će vas pogurati. Ako nešto na YouTube-u ima tutorial, sigurno. Ako imate na YouTube-u besplatno. Znate, zato je ta dragocjenost prijatelja, ljudi, bliskih ljudi oko vas,
Ako će neko uočiti prodaču svom prijatelju svakom prvi pomoć, u bilom kojem obliku, ako je to njegova falša, ako su probleme financije, pa pomoć ćemo, pa skupit ćemo se, pa nije problem. Ako će to pomoći da neko izgradi karijeru, neće niko krenuti leđa. Ukrenut će leđa samo neprijatelj, prijatelj neće. Tu smo da se pomognemo, da se guramo. I zapravo, opet je to ulaganje u vas. Stalno morate se hraniti, stalno morate ulagati u sebe da biste rasli. Kod mene to dolazi prirodno, ali nije to, ne mogu ja reći da je to samo prirodno. Našao sam se, nemojte misliti da su se meni sva vrata otvorila sama od sebi. Da sam ja čekao da meni neko otvori vrata. Karijera je rasla zbog toga što sam inzistirao da to mora rasti. Što sam sam sebe uvjerio da će to uspjeti i da to mogu uspjeti. Zašto? Zato što opet se vraćamo na onaj početak priče. Ja dolazim iz maloga mjesta, dolazim iz poljoprivredne obitelji, svi živimo od toga i to je borba, to je glad. Ako ne zaradite, ako se ne izborite za sebe, vi od toga vi nemate ništa. To je recept i u svakom drugom biznisu, pa evo i u hoteljerstvu, ako vi ne radite, da ste vi brand, ako ste samo napravili objekt, pa neće sami gosti uletiti unutra i popuniti hotele, pa neće, morate imati ljude. Opet imate jedno, dvoje, troje zaposlenih koji radi cijeli taj PR na osnovu toga. Pa iza mene je 7 ljudi trenutno koji rade na tome. Što u Hrvatskoj, što u Europi, najviše u Europi. Pa to je, i svi su naravno na nekom svom honoraru i tako dalje. Niko nije to da je besplatan slučajno. Ono. A su to divni ljudi, vi ih kreate, vi ih pronalazite, galeristi pronalaze vas. Vi nažalost ne birate galeriju, galerija bira vas. Ali galerist, kad govorimo o privatnom sektoru i privatnim investitorima u obliku galerija, tako da vi morate sebe dati tu. Recimo ovako, ako se 100% date u produkciju i stvaranje umjetničkog dijela, isto 100% se morate dati u ovo. To je jednostavno tako bilo kod mene. I to je bio recept za neki, recimo, uspjeh. Ako ćemo ga zvati uspjehom. Evo, ja sam uvijek skroman, pa to uvijek ne želim to tako ni gledati. I još uvijek ima prostora ogromnog za rast. Jer samo je nebo granica, pa i više od toga, možemo to tako nazvati. Ali u konačnici morate ulagati, morate se educirati u svim poljima. Pa uvijek, vi gledajte, vi kao voditelj morate se stalno vježbati glas, pjevač. Pa ako neko zna pjevati, pa mora uvijek vježbati i vježbati da bi ovoga održao to. Tako je i u ovom poslu. Zapravo isto, nema, copy-paste, zapravo svega, svih branša, svih kategorija. Sve. Bili na njivi, radili na traktoru, ili bili kardiokirurg ili doktor znanosti, bilo čega, vi morate se stalno educirati. I to je to. Nema nas. Ako stanete, gotovo, pregazi vas neko drugi. Ono. Nije ovo utakmica, pa da moramo pobijediti. Ili opet, kao i u glazbi, svako ima svoj stil, svako je prepoznatljiv po njemu, svako ima neku tu svoju notu. Tako i umjetnosti. Svaki umjetnik drugačiji, ne možete ga kopirati. Često je recimo tema bila kao, pa što ako te neko kopira, ali kako će vas neko kopirati kad ste vi uvijek 5 koraka ispred? Vi ste 5 koraka ispred. Ne može niko kopirati Stonese. Zašto? Pa zato što će oni iskreirati stilove, ne stilove, nego drugu glazbu, druge elemente koje može kopirati samo ono što postoji. A ono što je u vašoj glavi, što se kreira, ne može niko. Kad smo kod te kreacije u glavi, negdje se isto tako pročitao da sve tetovaže koje su nekako nadogradnja tijela, većinom sami radite. Da, to je mala obsesija. Ne bih rekao bolest, rekao bih obsesija. Kada ne slikam na platno, slikam po sebi. Zapravo to je jedan cijeli ciklus. Jedan projekt, cijeloživotni projekt različitih elemenata koji me prate kroz život. I zapravo sam radim, sam tetovaram ili supruga, pa evo neki prijatelji. Ne mora biti profesionalac uopće, nije stvar u tome. Stvar je zapravo da na sebi stvaram divne uspomene. Uspomene iz određenih segmenata svog života. I onda ja uzmem to sam, kupio sam si sam bez, nema tu skica, nema tu ničega. Zapravo dolazite i slažete te lijepe elemente, pogotovo ove ptičice koje me uvijek nekako drže na životu. Imam ih, mislim, 7 na sebi identičnih. I mislim da neću ni stavljati, znači cijelo jato na kraju. Ali je to nešto što nije da biste bili in i da biste bili cool u društvu, nego to je zapravo kod mene potreba, jer kao autor stvaram na platnima. Kad ne stvaram na platnima, stvaram u glavi. Kad ne stvaram ni na jednom ni na drugom, onda stvaram na sebi. Jedna sam rekao, kada umrem, mogu me samo preparirati, negdje me mogu okačiti na zid, razvući me kao platno i evo, uživati zapravo u jednom cijeloživotnom procesu zapravo od
do, ja znam sve, za svaku, znam svaki element kako je nastao i što je, i tome nema kraja. I to će biti samo jedna priča. To nema, i to je ta cjeloživotna, to nema da se slaže jedan, nego zapravo cjeloživotni projekt i nikad neće biti gotovo. Jedno kad umrem. Puno toga smo mi ispričali, ja se nadam da našim gledateljima puno toga bilo zanimljivo. Mi imamo još par minutica, Zorane, i moram pitati što u narednom periodu slijedi možda nekih projekata koji bi još htjeli istaknuti. Rekli smo, evo, do sredine prosinca mogu svi naši gledatelji i gosti koji se zateknu u Dubrovniku i za vrijeme Dubrovačkog zimskog festivala vidjeti u umjetničkoj galeriji izložbu Odrastanja. Koji su ovi projekti osim i Ljubljane, koja je aktualna i još? Da, dobro pitanje. Teško je sad recimo izlaziti sa konkretnim podacima. To je sigurno, smo svi svjesni da se uvijek mogu prolongirati datumi. No, međutim, recimo da sam sigurno bukiran 24. i 25. što u Europi, što u Hrvatskoj. Sve izložbe su naravno velike i veće i to sad sve raste, što Austrije, što opet Slovenije, što će se još otvoriti, što Hrvatske, naravno. Pripremaju se i već su naravno u najavama i u pripremama druge izložbe, ali ne bih sad, kažem, izlazio jer sam, onako kažem, a promjeni se, onda bi lagao sam sebe, a pogotovo publiku koja sluša. Tako, ali recimo, naredne dvije godine sigurno bukirane su termini, ovoga što je dobro za mene, jer onda opet znam za šta radim. Plus, naravno, što se konstantno otvaraju sve više vrata u Europi, što sve više zemalja. I gdje će to otići, to ne znam ni ja. To ne mogu ni prognozirati. Zorane, ja se nadam najboljemu i da će cijeli svijet se onako otvoriti i da će biti još puno prilika ovakvih za razgovor i veselji uspjesima. Vjerujem. Hvala puno. Hvala na dolasku u emisiju. Poštovani gledatelji, suvremeni slikar, umjetnik Zoran Šimunović bio je moj današnji gost. Vi svakako pogledajte izložbu Odrastanja koja je još uvijek u umjetničkoj galeriji, kao što smo rekli, do sredine prosinca. Imate prilike, pođite, prošetajte, svakako ostanite i uz program Dubrovačke televizije. Mi se na istom mjestu u emisiji Kulturni razgovor vidimo za 7 dana.